svake godine posjećujemo ovaj ski centar i ove godine je zaista bilo iznenađenje i za nas kada smo vidjeli koliko je samo gostiju došlo u obilazak skijališta. Bez želje da skijaju, dovoljna im je bila samo šetnja i svakako posjeta restoranu baru. Divna i topla atmosfera u kafe restoranu. Zoki, kako ste zadovoljni ovogodišnjom posjetom? Pa, posjeta je veoma dobra i zadovoljni smo, posjećenost je baš dobra. Što se tiče gostiju, ima domaćih, ima inostranih, najviše Rusa i Albanaca. U suštini, dobro je. Ove godine se dogodila dijelom neka vlasnička transformacija. Da li je to uticalo na ukupnu ponudu prema gostima? Pa jeste, ponudu smo obogatili, smanjili smo cijene za jedno 20-30% u odnosu na prošlu godinu, tako da su gosti zadovoljni i u tom smislu. Šta možete